lijepi pozdrav svima. Bio sam nedavno u Bjelovaru na jednoj prekrasnoj sportskom druženju sa veteranima Bjelovarskog rukometnog kluba Partizan. I u razgovoru sa mojim prijateljem gospodinom Hrebakom dotakli smo se teme plivačkog i vaterpolo sporta u gradu Bjelovaru. I moram vam iskreno zahvaliti svima, pogotovo njemu i njegovom upravi, da smo danas na ovakvom prekrasnom objektu. Mene tolika emocija nosi kada dođem u ovakav prekrasni gradić blizu Zagreba i kad vidim ovakve uvjete za rekreaciju, i ne samo za rekreaciju, nego bavljenje sportom plivačkim kao što su plivanje i vaterpolo, i svim srcem želim da ovaj projekt koji gospodin Hrebak i njegovi ljudi upravi grada Bjelovara započeli da se stvarno ostvari. Ovom prilikom molim Vladu Republike Hrvatske, Ministarstvo turizma i sporta, Središnji državni ured za šport, vaterpolo savez, plivački savez, olimpijski odbor, da stvarno ovaj projekt, ovih bjelovarskih termi saživi. Živi bili pa vidjeli, nadamo se da ćemo i za dve godine, ja pretpostavljam se, opet doći okupati na taj novi prekrasni objekat, jer vjerujte mi, kružnicu da napravimo 300 km Bjelovara nema takvog objekta u Europi. Želim svima bjelovarčanima, bjelovarčankama poručiti, koristite ovaj sportski objekat, ovaj bazen, jer sport je velika emocija. Mi smo velika Hrvatska, velika sportska nacija i mislim da početak svakog djeteta mora biti na ovakvom objektu. Iskoristite ga maksimalno, a jednog dana ćemo na novim temama napraviti još jedan ovakav razgovor i otvoriti jedan objekat koji će u ovom dijelu Hrvatske jako, jako puno donijeti. Hvala vam još jedan put na dolasku, Dario, hvala tebi što si nas pozvao i evo, danas, odnosno sutra će naši turisti boriti se za medalju, ali ja sam danas došao ovdje i daću jednu veliku medalju mom Dariju, njegovom zamjeniku i ljudima iz kluba, samo malo. Znači, govorimo o vaterpolo klubu Mladost iz Bjelovara. Dario, jedan mali poklončić, majica vaterpolo kluba Mladost, ovih starih dečki, ovaj za vas. Sad ne znam, gdje je predsjednik? Evo, gospodina predsjednika kluba, evo, jedan mali poklončić. I gdje je gospodin Manjkas? Sprema se. Hvala vam. Stvarno sam, emotivno sam baš onako pun, ogromno mi je srce da sam došao bio.